školu ne moramo dodatno plaćati, nek mi neko objasni koji je razlog da bi to trebalo činiti za vrtiće. I zadnje, i ne najmanje važno kao stup našeg programa, a to je borba za standard umirovljenika. Ljudi koji su 30, 40 godina radili, ulagali svoj trud, svoje ruke, svoja leđa u izgradnju ove zemlje, koji danas često žive sa 250, 300 ili 350 eura mirovine. Ja im se svima divim i čestitam im na uspjehu jer uspijevaju mjesec preživjeti sa tim malim penzijama. I mislim da je krajnje vrijeme da se umirovljenicima osigura ono što zaslužuju. A to je dostojanstvena mirovina od koje se može živjeti cijeli mjesec, od koje si ljudi mogu priuštiti s vremena na vrijeme i nekakav luksuz. A danas je popiti kavu, recimo ovdje na Pulskoj tržnici, u nekom od ovih kafića, za veliku većinu umirovljenika postao luksuz kojeg si ne mogu priuštiti. Bolja Hrvatska je tu, na korak od nas. Za tjedan dana o tome odlučujemo. I zato pozivam sve naše sugrađanke i sugrađane da 17.4. izađu na izbore i biraju promjenu. Promjenu na bolje. A tu promjenu može donijeti samo naša koalicija, koalicija Rijeka pravde. Rijeka pravde koje dolaze. Hvala vam svima i živjeti. Naravno, tu smo odgovoriti na vaše pitanja. Od nekih kolega sam već čuo da ih ima dosta, pa evo, tko će prvi...